večer, poštovani gledatelji. Ovo je Dnevnik televizije Herceg Bosne, a ovo su vijesti dana. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao kako će Republika Srpska kreirati novi izborni zakon koji će biti u skladu sa Ustavom BiH i Ustavom Republike Srpske. Danas počela isplata mirovina u federaciji. Umirovljenici se nadaju kako će vlada ispuniti obećanje te povećati mirovine. Iako se najavljivalo, cigarete u novoj godini nisu poskupjele, a provjerili smo što će biti s cijenama goriva. Bosna i Hercegovina konačno dobiva digitalni TV signal. U Sarajevu danas potpisan ugovor o nabavci opreme. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je danas da će Republika Srpska kreirati novi izborni zakon koji će biti u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Ova entitet će donijeti svoj izborni zakon koji predviđa ustavno pozicioniranje Srpske i koji će predvidjeti da izborna komisija Srpske provodi općinske republičke izbore, poručio je Dodik večeras nakon sastanka s koalicijskim partnerima iz Republike Srpske. Smatramo da su recimo pitanje izbornog zakona jedno od najvažnijih pitanja za svako društvo, da donošenje izbornih zakona i izbornih pravila uvijek je stvar konsenzusa političkih igrača koji se pojavljaju u izborima, a ne nekog stranca koji bi nešto nametao i nešto radio na tom planu. Imajući u vidu da se u posljednje vrijeme nameće određeno rješenje i mi nismo spremni da prihvatimo bilo kakvo više urušavanje ustavne pozicije Republike Srpske, i imajući u vidu da je ranije potpuno neovlašteno i potpuno izvan Ustava Centralna izborna komisija koja želi da predoče i da je davi ovlaštenja. U svakom slučaju, dakle, tu spada i pitanje izbora delegata u Dom naroda, gdje je Ustav Bosne i Hercegovine rekao da Republika Srpska putem svojih odluka bira svoju delegaciju u Dom naroda, a ne da se ona bira onako kako su nam nametli u nekim prošlosti. Mi smo ovdje odlučeni da kreiramo jedan novi zakon koji je u skladu s Ustavom Bosne i Hercegovine i Ustavom Republike Srpske, koji se zvao Izborni zakon Republike Srpske. Predočimo ga našim partnerima u Skupštini, prije svega opozicionim političkim partijama, koji podrazumijevaju ustavno pozicioniranje Republike Srpske u provođenju ovih izbora koji sam rekao, s tim što ne zadire u pitanje izbora na nivou članova predsjedništva. Dakle, to bi radila i dalje Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. I dok se još uvijek u našoj zemlji svi nadaju kako će Europska unija otvoriti pregovore s Bosnom i Hercegovinom, svakodnevna prepucavanja te različita mišljenja o određenim događajima i stvarima stvaraju probleme, pa se stoga postavlja pitanje hoće li naša zemlja započeti pregovore s Europskom unijom. Novi kamen spoticanja mogla bi biti proslava 9. siječnja, kojeg vlasti u Republici Srpskoj slave kao Dan Republike. Približavanjem 9. siječnja, koji se u Republici Srpskoj slavi kao Dan Republike, kojeg je Ustavni sud proglasio neustavnim, samo je jedan od kamenja spoticanja, a za Dodika ništa sporno. Srpski narod je ovdje donio dvije važne odluke. Prva je da je 9. januara formirao našu republiku na Palama i ponosan sam što sam jedan od jedini gotovo učesnik tog zasjedanja koji je još uvijek politički aktivan. A ja znam kad je se to desilo. Bili smo u Sarajevu u nemogućim okolnostima i onda je donešena odluka da se povučemo na Pale i mi smo donijeli tu odluku 9. 8. smo otišli na Pale naveče, a onda smo zasjedali. Ne postoji sila koja bi to mogla zabraniti, poručio je Dodik i dodao kako je ponosan na narod koji se okuplja tog dana. Kasnije su muslimani, te strane sudije, to karakterisali na taj način da to nekoga vrijeđa. Ne vrijeđa nikoga. Slušajte, i nas vrijeđa 1. mart, i nas vrijeđa 25. kad nešto pričaju o tome. 25. novembra te 43. godine na zasjedanju za ono biha bili su dominantno Srbi prisutni na tom zasjedanju. Čak su muslimani, tad je Kecmanović, kako su ga zvali Dedo Kecmanović, je bio predsjedavajući te sesije. Imao je svoju ulicu u Sarajevu, a onda su došli ovi Skorjević koji su ukinuti ulicu, onda se zalažu za Zavnobik. To su neke stvari koje nama pokazuju. Nismo mi protiv da to on urade, ali pokazuju njihovim namjerom. Jedan od različitih promišljanja je i Ustavni sud, točnije uloga međunarodnih sudaca. Iskreno, ulaskom u Europsku uniju
kao što je već više puta ponovljeno, ukoliko ulazimo u Evropsku uniju, nema potrebe da strane sudije budu i u Ustavnom sudu, nema potrebe za bilo kakvim stranim intervencionizmom ovdje, ali u ovom trenutku to je jedan proces koji ko zna koliko će trajati. Neke države su otvorile pregovore i još uvijek pregovaraju 20 godina kasnije. Nama treba prvo da otvorimo pregovore. Pa ako je potrebna i promjena ustavnih odredbi koji idu za tim da se umjesto trojice stranih sudija biraju tri državljane Bosne i Hercegovine, a mi smo opet imali prijedlog da to bude, da to parlamentarna skupština bira u svojoj proceduri, a da ovi 6, 2 iz Republike Srpske i 4 iz Federacije ostanu stari način da se biraju. Naravno da bi jedan od te trojice morao da bude sa prostora Republike Srpske i da bi u tom pogledu apsolutno to moglo da bude rješenje. Ono oko čega se slažu vladajući na državnoj razini jeste Središnje izborno povjerenstvo, koje su izabrali predstavnici SDA uz pomoć tadašnje oporbe iz Republike Srpske. Sadašnje Središnje izborno povjerenstvo izabrano sukladno nalogu koju je napravila Stranka demokratske akcije i partneri u trenutku kad su imali dovoljnu većinu u Zajedničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, mimo zakona, mimo ustava. Prekinuvši proceduru natječaja koja je bila u tijeku, kako bi upravo napravili jedan kaos kroz izborne procese. E sad, slažem se ja s kolegama koji kažu, ali kroz pravosudne institucije, kazano sve drugačije. A pa ja opet kolege molim posebno pravnike, jako vješte pravnike koji čitav život žive kroz izvršnu i zakonodavnu vlast na razini Bosne i Hercegovine, da prokomentiraju upravo dvojac koji danas nije na slobodi, koji je čekao, pogledajte koliko mjeseci od priziva na odluku Zajedničkog doma kad je u pitanju Središnje izborno povjerenstvo prema sudu BH, dok bi se donijela konačna odluka. Ja uopće ne dvojim kako će istražne institucije Bosne i Hercegovine utvrditi kako je tada analiziran, praćen i provođen proces unutar suda BH, pa i po ovom pitanju. Jasno je kako će domaći lideri morati pronaći rješenje oko svih ključnih pitanja ako želimo graditi evropski put koji je nužan jer otvara mnoga vrata, naročito fondovima Evropske unije koji mogu pomoći našoj zemlji u gospodarskoj stabilizaciji. Isplata mirovina za prosinac u Federaciji BiH počela je danas. Iako se najavljivalo kako bi mirovine mogle porasti od siječnja nove godine, do toga ipak nije došlo. Na snazi je privremeno tromjesečno financiranje, a umirovljenici se nadaju kako će do povećanja mirovina doći najkasnije na proljeće. Prema nekim najavama, mirovine bi mogle rasti od 5 do 7%. Kad umirovljenike onako šablonski pitate kako preživljavaju od skromnih mirovina, u 90% slučajeva neće jadikovati. Evo oglednog primjera bez ikakvog rezanja, kraćenja. Ne vrijedi se ni žalt. Žalio se, ne žalio, isto nam je kako nam je. Svi znamo penzioner kako žive od najminimalnijih penzija. Ne treba i pitat ništa, svakom je jasno. Ne trebam ni ja pitat vas, jel da? Ništa. Da, ništa, nisam ja vama rekla, Bož sačuvaj. Ne, ali ne trebam ona... vas pitati, znam da nemate ni za voće, ni za izlazak, ni ma, za garderobu. Ma kakvi, ni za što. Dok kupim lijekove i dažbine platim da mi nije bašte, malte ne ostala gladna, ali imam svoju baštu i hvala Bogu. Šećeraš sam, ali još uvijek mogu raditi, radim, borim se, posijem se bašticu pa tako preživim. 82 meni. A sve do nedavno ste cijepali? Cijepao sam, do lanjske godine. Eto. I sad bi mogao, ali ne daju mi, gotovo. Uglavnom, neka budu svi sretni i zadovoljni kao vi, što ste, jeste. Iako je mirovina mala. Jeste, valjda će biti i više. Valjda će povist, ako budu imalo se skontali, u nas slabo funkcioniše i nikako ova naša nije dobra domovina. Lijekove. Šta treba, hranu i eto, to je. Pomognu li djeca imalo, donesu voća, donesu. Pa, svak se razišao u sebi. I tako. Ja, ne znam više. Ali vi umirovljenici nikad ne jadikujete, kako to? Nikad se ne žalite. Pa ja inače ne jadim puno, a fali mi koji svakom. Pa nekako, mora biti. Ja. Lijekovi?
lijekovi na recepti tako. Jes. Nikad ne jadikujete vi umirovljenici? Nikad ništa. A kako to? Pa eto, nekako se može, ja. A ovo što su govorili da će biti povećanje sada? Biće u veljači, februaru, 6%. Biće oko 570. Imaćete 570? Jeste. Na temelju odluke Vlade Federacije BiH od prije 5 dana o privremenom financiranju, povećane mirovine od 5 do 7% koje su već od siječnja ove godine očekivali umirovljenici, nema ništa. To je na čekanju. Svakako zakonska kategorija 15. travnja, redovito usklađivanje, je obvezna, tako da će tada sigurno biti, a sad hoće li ta primjena početi već od siječnja, iako dakle, kad se u travnju donese odluka o redovitom usklađivanju, ona se primjenjuje od siječnja, pa bi mi onda dakle, isplatili mirovine u svibnju, uvećane mirovine za travanj i razlike između za prva 3 mjeseca između isplaćenih i usklađenih mirovina. Teško je danas, 3. siječnja, zaključiti hoće li proračun Federacije BiH biti usvojen u ovom mjesecu i hoće li umirovljenici u veljači dobiti uvećane mirovine. Iako se uoči nove godine govorilo o mogućem rastu cijena cigareta, te u prvim danima nove godine ipak do toga nije došlo. Cijene goriva su u padu, a što možemo očekivati u narednom periodu, provjerio je kolega Mateo Marinović. Nova godina za građane BiH ponovno stavlja povećanje cijena u prvi plan. Iako je proteklih godina dolazilo do rasta cijena cigareta, ove godine, ako je suti po prvim danima, neće doći do takvog slučaja. Moramo reći da je Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje usvojio i odluku o posebnoj, odnosno minimalnoj akcizi na cigarete i duhan za pušenje za 2024. godinu. I ono što je činjenica jeste da u toku 2024. godine, odnosno barem na početku ove godine, nije bilo povećanja maloprodajnih cijena cigareta u Bosni i Hercegovini. Kada govorimo o cijenama goriva ispred Udruge prometa i naftnih derivata, podsjećaju kako se cijena goriva sastoji od 3 dijela. Poreznog, veleprodajne i maloprodajne marže te burzovnog dijela. Što se tiče poreznog dijela fiskalnih nameta, oni vjerovatno ostaju isti. Imamo dvije cestarine, imamo akcizu, imamo PDV i neki još blizu 40 parafiskalnih nameta. Da li će doći do bilo kakve promjene u tom dijelu, to nije u našoj nadležnosti, niti možemo šta prognozirati. Što se tiče veleprodaje, maloprodajne marže u razgovoru sa Ministarstvom trgovine, ona će ostati ograničena, ona će ostati ista. Ono što je podložno promjeni je burzovni dio cijene. Burzovni dio cijene ovisi o geopolitičkim kretanjima, prije svega o intenzitetu i trajanju rusko-ukrajinskog rata, rata Izraela i Palestine i drugih globalnih dešavanja koji na to utječu. Dugoročnu prognozu o maloprodajnim cijenama niko ozbiljan u ovoj branši ne može dati. Ona ovisi o toliko čimbenika da ne možemo reći kako će biti kretanje. Ono što se dešava u ovom trenutku je da smo miljenici burze i da u ovom trenutku cijene padaju. Bošković je podsjetio kako oni ispred udruge inzistiraju da se dozvoli promjena carinske tarife, odnosno uvoza goriva iz trećih zemalja. Bilo kako bilo, pred građanima BiH još jedna neizvjesna godina u kojoj će se s velikim nestrpljenjem pratiti cijena goriva. U novoj godini, nažalost, glavna ratna žarišta ne miruju. Na području Gaze i dalje se nastavljaju sukobi, dok Rusija i Ukrajina trenutno imaju najjača bombardiranja u posljednje vrijeme. Kako se približavamo drugoj godišnjici općeg napada Rusije na Ukrajinu, ratna razaranja se pojačavaju. Prije svega raketnim napadima, dok se stanje na samoj bojišnici mijenja vrlo malo. Bombaški udari pogodili su utorak stambene zgrade u Ukrajini i ruskom pograničnom području, dok su valovi zračnih napada također ozlijedili desetke i natjerali Kijev da pozove Zapad da ubrza isporuke oružja. Iako noćas nije bilo novih masovnih ruskih napada na ukrajinske gradove, šef UN-a za ljudska prava Volker Turk pozvao je na trenutnu deeskalaciju neprijateljstva. S druge strane, ruski čelnik Vladimir Putin je obećao pojačati udare nakon ukrajinskog napada na grad Belgorod, a ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski potvrđuje komentare na Zapadu da će najnovija eskalacija nasilja koju nameće Moskva samo pojačati isporuku naoružanja.
A južnije na Bliskom istoku Izrael je nastavio s vojnim operacijama u pojasu Gaze, iako se dio vojnika povlači u najavi prelaska na operacije nižeg intenziteta na sjeveru palestinske enklave. Odjeknula je vijest da je Izrael likvidirao zamjenika čelnika Hamasa, Saleha al-Arurija, u napadu bespilotnom letjelicom na Beirut, kazali su libanonski i palestinski sigurnosni izvori, opisavši to povećanjem rizika od proširenja rata u Gazi daleko izvan spomenute enklave. Zbog svega navedenog, mirovne snage UN-a su na libanonskoj granici te apeliraju na smirivanje napetosti na takozvanoj plavoj liniji, neslužbenoj granici Libanona-Izraela. I dok se još uvijek zbrajaju podaci o dolasku turista za novu godinu u našu zemlju, podaci koje je objavio Federalni zavod za statistiku pokazuje kako naša zemlja iz godine u godinu bilježi rast dolazaka stranih gostiju. Ukupan broj noćenja turista u studenom prošle godine u Federaciji iznosio je 131.955, što je za 3,3% više u odnosu na studeni 2022. godine, a u odnosu na listopad 2023. godine bio je manji za 40,9%. Sudjelovanje domaćih turista u ukupnom broju noćenja bilo je 33,8%, a stranih turista 66,2%. Prema vrsti smještajnog objekta, najveći broj noćenja je ostvaren u hotelima. U strukturi noćenja stranih turista najviše noćenja ostvarili su turisti iz Hrvatske, slijede gosti iz Turske pa Srbije, ali i Sjedinjenih Američkih Država kao i Slovenije. Za 18 mjeseci Bosna i Hercegovina ukida analogne predajnike i prelazi na digitalni sustav emitiranja RTV programa, kazao je to danas ministar prometa i veza Edin Forto. On je potpisao ugovor za nabavku opreme za digitalni prijenos i emitiranje javnih radiotelevizijskih servisa u Bosni i Hercegovini, a vrijednost ugovora je 25,8 milijuna maraka bez PDV-a. Bosna i Hercegovina je posljednja zemlja u Europi koja nije pokrivena digitalnim RTV signalom. Iako je prošlo više od 15 godina od dogovorenog i potpisanog u Ženevi za razliku od drugih europskih država, u Bosni i Hercegovini realizirana je tek prva faza digitalizacije. Digitalnim signalom su pokriveni Sarajevo, Banja Luka i Mostar. Danas potpisanim ugovorom između Ministarstva prometa i veza i konzorcija kojeg čine Sirius 210 iz Banja Luke i odašiljači veze iz Zagreba, proces digitalizacije u našoj zemlji se nastavlja i trebao bi biti završen za 18 mjeseci. Vrijednost ugovora je 25,8 milijuna maraka bez PDV-a. Nakon što je prije nekoliko godina, prije 10 godina u stvari prva faza pokrenuta, suštinski Banja Luka, Sarajevo i Mostar su pokriveni digitalnim signalom. Vrijeme je da cijela teritorija Bosne i Hercegovine to ima i da se napokon skinemo s te liste, u stvari da napokon se priključimo ostatku Europe. Inače, moj rad će biti fokusiran na to da ukinemo sve ono gdje smo zadnji i najgori, a ovo je jedna od tih stvari. Pustite mi da prije svega evo, zahvalim i ministru Forti i čestitam na hrabrosti da donese ove ključne odluke za državu Bosnu i Hercegovinu. Ja sam uvjeren da ovaj konzorcij koji je odabran u procesu javne nabavke će ispuniti očekivanja u skladu sa rokovima koji su zadani, što znači da će uskoro dakle, građani Bosne i Hercegovine dobiti mogućnost praćenja svih javnih servisa na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine putem platforme zemaljske digitalne televizije. Kao što je rečeno, zaista radi se o posljednjoj zemlji u Europi koja tu platformu nema na cijelom teritoriju i s ovim projektom to će se ispuniti konačno na zapravo zadovoljstvo svih građana. Kako je kazano, rok za puštanje digitalnog signala na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine je 512 dana od danas. Ministar Forto je izrazio nadu kako neće biti kašnjenja. Kompanije imaju referencu, a postoji financijska sigurnost za dobro izvođenje tog posla. Sada malo o lokalnim temama. Grad Čapljina jedan je od pozitivnih primjera kada su u pitanju demografske mjere. Vlast nastoji kroz različite programe zadržati mlade na prostorove općine, što će biti prioritet i u novoj godini, kazao je za naš dnevnik prvi čovjek Čapljine Smiljan Vidić. Više o prilogu naše kolegice Marije Maslać. Čapljina već godinama prepoznaje ključnu ulogu mladih u oblikovanju budućnosti grada. Pozitivnom demografskom politikom stvara poticajno okruženje za njihov rast i razvoj. S takvim projektima nastavit će i u 2024. godini. Svakako će biti dakle, kontinuitet onoga što mi već radimo zadnjih, ja bih rekao, 5-6 godina. Dakle, prije svega mjere demografske politike, demografske
obnove niz mjera koje mi već duži niz godina sprovodimo, od subvencije, cijene koštanja, smještaja djece u vrtićima, preko besplatnog prijevoza za učenike osnovnih i srednjih škola, stipendija za studente, subvencija za sve one koji upišu doktorski studij, kao i pomoć mladim obiteljima pri kupovini prve nekretnine. Povećanje nataliteta ključno je za održavanje vitalnosti zajednice. Čapljina je prepoznala važnost pružanja potpore mladim roditeljima kako subvencioniranjem boravka u dječjim vrtićima, tako i u dostupnosti istih. Daleko, daleko najvažniji za nas, kako po cijeni koštanja, ali tako i po značaju, jeste početak izgradnje dječjeg vrtića. Mi imamo veliki broj djece na čekanju, tako da postoji velika potreba za novim vrtićem. On će imati kapacitet od 250 mjesta, naravno sa jaslicama, i to će biti otprilike nekakva projektantska cijena je 6,5 milijuna maraka. Ulaganjem u infrastrukturne projekte lokalna zajednica želi privući i strane investitore. Posljednjih godina Čapljina se posvetila održivoj energiji. Do kraja 2030. je nekakav plan da se prestane sa fosilnim gorivima. Mi ovdje u Čapljini smo kroz naš prostorni plan predvidjeli nekih 7-8 lokacija za izgradnju fotonaponskih elektrana, i svakako da će to biti velike investicije, da će grad imati veliku korist od toga, a u konačnici evo, svi koji živimo na planeti Zemlji. Kroz sve projekte koji se tiču socijalnog, gospodarskog i infrastrukturnog razvoja, Čapljina je postala grad za primjer. U muzeju Franjevačkog samostana Tolisa, Vrata Bosne, upriličena je izložba razglednica s božićnim motivima pod nazivom U jasle ga položi, koja će potrajati do 8. siječnja. Ovom izložbom Muzej Vrata Bosne želi se pridružiti mnoštvu franjevačkih zajednica širom svijeta, koji su svaka na svoj način obilježile 800 godina od uprizorenja prvih živih jaslica koje je postavio Sveti Franjo. Ovom izložbom Muzej Vrata Bosne želio je predstaviti manji broj razglednica koje se čuvaju u zbirci muzeja, a spadaju u kategoriju božićnih razglednica i čestitki. Osim što smo htjeli obilježiti tu 800. godišnjicu postavljanja prvih živih jaslica, želja nam je bila također postaviti, odnosno pokazati dio razglednica koje se nalaze u našem muzeju. Mi imamo negdje nekih 15.000 razglednica različitih prizora, pa smo za ovu prigodu odabrali nekoliko njih, odnosno stotinjak razglednica s božićnim motivima. Najveći broj izloženih razglednica dolazi iz ostavštine fra Krune Pejičića i fra Petra Evića, a manji broj pripadao je fra Jozi Pejičiću, fra Franji Filipoviću, fra Ivanu Tomiću, fra Martinu Nediću Mlađem i drugim Franjevcima Franjevačkog samostana Tolisa. Fra Petrević je osobito zanimljiv budući da je rođen krajem 19. stoljeća, negdje 1880. a umre 1985. znači živio 95 godina. Tako da u njegovoj ostavštini smo našli razglednice od razdoblja Austro-Ugarske pa sve do 80. godina, znači kada je i umro. Većina razglednica su reprodukcije umjetničkih dijela velikih svjetskih ili domaćih umjetnika, a izabrane su samo one s religioznim motivima koje prikazuju svetu obitelj. Vodili smo se, odnosno profesorca Đurđica Jezirić, koja je zajedno sa mnom postavila ovu izložbu, izabrali smo onako reprezentativne razglednice, najčešće su reprodukcije da poznati umjetničkih dijela, kako u svijetu, tako i na prostorima bivše države. Najstarija izložena razglednica datira iz 1916. godine, a ostale obuhvaćaju razdoblje od 30. pa do kraja 80. godina prošlog stoljeća. I prije sporta jedna zanimljiva vijest. Blidinje zimi posjeti veliki broj gostiju koji uživaju u skijanju. Iako se prve pahulje u novoj godini još uvijek čekaju, pojedini posjetitelji iskoristili su priliku kako bi uživali na Blidinskom jezeru.
Ljeto smo mogli vidjeti turiste u kanuima, u hladnim mjesecima. Zaleđeno jezero posjetitelji iskoriste čak i za hokej, ali i klizanje. Hrvatska rukometna reprezentacija priprema se u Poreču za europsko prvenstvo koje se igra od 10. do 28. siječnja u Njemačkoj. Izabranici Gorana Perkovca odigrat će na pripremama dvije pripremne utakmice u sklopu Croatia Kupa i to protiv Crne Gore te Slovenije. Prvi susret igra se sutra od 17 sati protiv Crne Gore koji vodi Vlado Šola. Pa veseli me, zdravstveno stanje je puno bolje. Većina igrača je već danas ponovo u pogonu. Neće to biti samo naš problem, to će biti problem i drugih reprezentacija u ovo vrijeme. Nas evo sad prolazi, nadam se da ćemo sad biti u punu pogodu. Pa dobro, evo, dva dana što ste rekli, već radimo dosta na taktici. Spremamo se zapravo za Španjolsku prvu utakmicu koja nas čeka za 9 dana. I sad sutra igramo već prvu prijateljsku utakmicu od Crne Gore i to nam je uvertira za Španjolsku. Pa zarazna je sigurno jer ljudi koji okolo su nabijeni su nekom energijom, svi smo pozitivni i nadam se da će to ostati tako i cijelo europsko prvenstvo. Pa da, vrlo dobra. Ima jako dobre pojedinaca, dva desna beka koji igraju u Bundesligi, Vujević i Čavor, jako dobri igrači. Ima iskusnog golmana koji igra sa mnom u Melsungenu, lijevo krilo Gummersbach, imaju stvarno jako dobre pojedince i trebamo je vrlo dobro shvatiti. Pa poznavajući Vladu Šolu, ta reprezentacija će igrati sigurno brzi rukomet i to nam odgovara. Moramo se priviknuti taj tempo jer Španjolci isto igraju veoma brzo. Ne samo Španjolci, nego sve ekipe danas igraju brzo. Probat ćemo neke stvari, nećemo se puno osvrtati na Crnogorce. Više ćemo dati fokus na našu igru i na našu prezentaciju. I ukoliko odigramo ono što smo si dali za zadatak, ja ću biti zadovoljan sa tom treningu utakmice. Pa da, naravno, vrlo jako Vuku, baš smo upravo gledali video. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine također se priprema za sudjelovanje na europskom prvenstvu koje će se održati u Njemačkoj. U sklopu tih priprema BH rukometaši će odigrati tri prijateljske utakmice protiv Argentine, Švicarske i Rumunjske. Upravo tim povodom danas je održana konferencija za medije na kojoj su se obratili pomoćni trener Damir Doborac i rukometaš Mirko Herceg. Ja mislim da nam ovaj turnir treba prije svega da radimo na jednom samopouzdanju, da odemo na evropsko prvenstvo sa jednim velikim samopouzdanjem i vjerujem da možemo nešto napraviti, a isto tako da iskoristimo, da vidimo na koje igrače možemo računati na evropskom prvenstvu. Što se tiče samih priprema, mislim da smo dobro radili smo puno i ovaj turnir u Švicarskoj mislim da će nam poslužiti kao dobra priprema za europsko prvenstvo koje nas čeka poslije turnira. I bilo je to sve u večerašnjem dnevniku. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri.